Cenjene gledateljice i gledatelji, zadovoljstvo mi je pozdraviti vas u ovom specijalnom programu televizije Slom povodom Božića, najradosnijeg katoličkog blagdana. Nadam se da ćete u narednim minutama uživati u svemu onome što smo pripremili za vas, a ja ću vam za početak otkriti nešto od sadržaja. Govorit ćemo o tome kako i na koji način se obilježava Božić, šta mu prethodi, kakvi su to sve običaji koji prate ovaj praznik, ali naravno govorit ćemo i o neizostavnoj božićnoj trpezi. Prije muzičke numere, naravno, želim vam čestitati Božić uz najljepše želje da ga provedete u miru i veselju sa svojim porodicama. Katolički vjernici 25. decembra obilježavaju svoj najradosniji blagdan Božić. Ovo je blagdan u čast rođenja Isusa Krista, blagdan u kojem je porodica na okupu. Ovim blagdanom se ističe važnost porodice, bez koje nema zajednice, ali ni ostanka društva. Vjernici kažu da Božić u čovjeku pobuđuje najtoplije osjećaje i vraća ga u djetinjstvo i bezbrižnost. Katolički vjernici i ovaj su Božić dočekali u radosti i ljubavi, ali i u zajedništvu sa drugima, s ciljem da pokažu da se božanska ljubav treba dijeliti sa svima, te da se moraju čuvati prave vrijednosti. Svoju čestitku svim vjernicima uputili su i vjerski poglavari u našoj zemlji. To je blagdan koji donosi širi radost, pa se zbog toga kršćanima često pridružuju čak i oni koji se ne prepoznaju pod kršćanskim imenom. Svaki je kršćanin pozvan živjeti Božić tako da se Isus rodi u njegovu srcu, savjesti i djelovanju i da se nastani u njegovu životu. Da čovjek dopusti da Bog korigira njegovo razmišljanje i da svoje ponašanje uskladi s Božjim pravilima. Taj način Isusova rođenja obično se naziva duhovni. Mnogi gladni, žedni, stranci, goli, bolesni, nezaposleni, beskućnici, migranti, prognanici i sužnji različitih vrsta i danas traže svratište, to jest rješenje za svoje muke. I kad god sa svojim potrebama kucaju na naša vrata pa ih primimo i pomognemo koliko možemo, primili smo također Isusa i njemu pomogli. To je Isusov nauk. I obratno, ako ljude u potrebi, ne daj Bože, odbijemo, poslali smo poruku Isusu da za njega opet nema mjesta u našemu svratištu. Da se u nama rodi Isus i zauvijek nastani u našemu svratištu, svim svećenicima, redovnicima, redovnicama i svim ostalim Kristovim vjernicima želim sretan i blagoslovljen Božić i sretnu cijelu 2023. godinu. O Božiću, koji se teološko-vjernički opisuje kao Božje učovječenje, kao Božji nenametljivi dolazak k nama, u našem tijelu, u našem mesu, kršćanstvo nudi alternativu takvom svijetu bez nade, bez orijentacije, bez cilja i smisla. Poruka je to čovjeku da, iako živi duboko uronjen u probleme svakodnevnog traženja dostojanstvenijeg života, postane drukčiji, bolji, odgovorniji i solidarniji. Ako je Bog, za kojeg sve religije drže, da je onostrani temelj svijeta i ljudskog postojanja, dodirnuo čovjekovu ranjivost i malenost rođenjem u ljudskom ruhu i životom s ljudima u običnosti njihovih životnih briga i nada, onda je taj čovjek može osmisliti svoj život i dati od sebe više nego što daje danas. Božji korak prema čovjeku i njegovu svijetu, kojeg kršćani tako radosno obilježavaju u svetkovini Božića, mora postati novi hrabri korak čovjeka prema Bogu i prema drugom čovjeku. Zato je Božić blagdan poziva svim nama da promijenimo perspektivu, da se usudimo shvatiti sebe u našoj ranjivoj i nejasnoj ljudskosti, u našim razdijeljenim identitetima, u neljudskim robovanjima, ideologijama tla i zemlje, nacionalizma, gospodarstvu i trgovačkoj religiji koja rasprodaje sveto, kao muškarce i žene vrijedne života i dostojne Božjeg prebivanja u nama i u našoj ljudskoj životnoj situaciji. Bog među nama ima svoje ime, a to je mir. Bog među nama ima svoje prezime, a to su milosrđe i ljubav. Bog među nama traži od nas odlučnost biti za drugoga, kao što je On za nas to oduvijek.
To su na koncu velike istine o čovjeku i njegovu životu. To su i poruke koje kršćani žele podijeliti ovih svetih dana sa svim ljudima dobre volje kako stoji u Božićnom evanđelju. To je i ono što i mi, kršćani i vjernici grada Tuzle, želimo posvjedočiti i pretočiti prvotno u svoje živote, ali i radosno ponuditi svima koji s nama čine mozaik zajedništva ovog grada i ove zemlje. Svim kršćanima koji slave svetkovinu Božijeg pohođenja i konačnog oslobođenja čovjeka želim čestit Božić. A svima vama, dragi sugrađani i sugrađanke, mir i blagoslov u predstojećoj 2023. godini. A dolazak Božića obilježava se misom polnoćkom. U crkve na polnoćke tradicionalno odlaze brojne porodice sa svojom djecom. Na polnoćku sinoć su došli brojni vjernici u Tuzli, koji su na ovoj misi dočekali najradosniji katolički blagdan Božić. Misa polnoćka održana je u Franjevačkom samostanu svetih Petra i Pavla. I naša novinarska ekipa je sinoć bila na polnoćki. Misa polnoćka simboliše prestanak badnje večeri, simboliše dolazak najradosnijeg katoličkog blagdana Božića. Brojni vjernici su u Franjevačkom samostanu svetih Petra i Pavla dočekali ovaj najradosniji katolički blagdan. Po običaju brojni vjernici ovaj blagdan proslavljaju u krugu svoje porodice i najbližih prijatelja. Proslavit ću krug porodice kod punce sutra ručak, tako, eto. Proslavit ćemo ga u obiteljskom krugu sa familijom, sa najužijim, poslije sa prijateljima i tako. Da li je Božić isto što je bio nekada? Nije, iskreno nije. Šta je se promijenio? Pa promijenio se sistem života i tako i Božić se malo mijenja. Nema više te čari, ljepote kako je nekad prije bilo. Pa eto, moj suprug je upravno rekao u obiteljskom krugu, bit će nam lijepo, nadam se. Odlično, radujemo se rođenju Isusa Krista, slavimo, dočekujemo goste, pravimo jela, eto, družimo se, obilazimo. U obiteljski, u krugu porodice. Nas dvoje do duše, malo pa onda za novu godinu djeci tamo. I sa normalno rodbinom bližom. A da li je Božić ono što je nekada bio? Za mene je uvijek Božić isto. I nekada, i sad, i u buduću dok sam živa. Meni će Božić biti nešto posebno, poseban dan. Fra Željko Nikolić, gvardijan Franjevačkog samostana u Tuzli, poručio je okupljenim vjernicima da ih prati mir i blagostanje, naročito zbog toga što živimo u vremenu kada su istinske vrijednosti poljuljane. Braćo i sestre, u našim životima prepoznajemo li mi druge ljude kao osobe koje su možda u potrebi ili prolazimo pored drugih, a zastanemo samo onda ako od ljudi imamo koristi? Koliko je Bog prisutan u našim životima? U ovoj večer, možemo li to posvjedočiti? Koliko je Bog prisutan u modernom svijetu, u drugim ljudima? Bilo ratova, mržnji, nepravdi, da Isus barem malo ugrije srca svih nas ljudi. Tokom svog pripovjedanja tuzlanski gvardijan poručio je da je Božić blagdan kada trebamo spoznati istinske vrijednosti Božića i da te istinske vrijednosti trebamo čuvati u našim srcima. Nastojimo obradovati najmanjeg, najsiromašnijeg čovjeka, možda kratkom posjetom, stiskom ruke ili komadićem kruha. Pomirimo se sa susjedima s kojima možda i po nekoliko godina ne pričamo radi naše ili njihovog inata. Javimo blagu vijesti onim ljudima koji je još ne znaju ili ne žele znati istinu da je Bog uistinu prisutan među nama. Božju prisutnost među nama drugi ljudi bi trebali prepoznati po našem djelovanju, po našim mislima, riječima, veseljem na usnama i u srcu.
U ovakvom ozračju Bog može biti jedino prisutan među nama, našim obiteljima, našim bližnjima i našim susjedima. Božićna misa u Tuzli okupila je veliki broj vjernika koji su dočekali ovaj najradosniji krišćanski blagdan, a Božić je dočekan sa porukom mira, ljubavi i suživota. Vidjeli ste kako je to sinoć bilo na misi Polnoćki u Tuzli. Ostanite i dalje uz naš program jer u nastavku vam donosimo brojne priče povodom najradosnijeg katoličkog blagdana Božića. A svakom Božiću prethodi dočašće ili advent, koji je počeo 27. novembra. Tom prilikom zapaljena je i prva svijeća na adventskom vijencu. Udruga žena Snaga Timuna iz Par sela drugu godinu zajedno su izrađivale adventske vijence i prodavale ih, a od prodaje su finansirale podjelu dječjih paketića povodom Božića. Međutim, pričaju nam da advent kao i Božić nisu isti kao nekada, najviše zbog sve praznih domova. Za adventski vijenac treba nam 4 svijeće i neki kao ukrasi, kao na primjer jelka, jelen i tako još neke stvari. Treba vam drvo i sada na tom slažete 4 svijeće i sad ukrašavate kako vi hoćete, po vašoj volji. Amanda Vehabović ima 11 godina i prvi put izrađuje adventski vijenac. Iako još mlada da razumije poentu izrade vijenca, proces ukrašavanja vijenca za nju predstavlja veliku radost. Pa osjećam se lijepo, radoznalo. I zanima me baš kako će ispast sve, svaki rad. Mir, ljubav, radost i nada je ono što je simbolik adventskog vijenca kojeg čine 4 svijeća. Prema jednoj tradiciji, prva svijeća nazvana je prorokova svijeća, druga betlehemska, treća pastirska, a posljednja je svijeća anđela. Postupno paljenje svijeća znak je približavanja Božića. Prva svijeća adventskog vijenca upaljena je 27. novembra. Udruga žena Snaga Timuna raznim aktivnostima priprema se za najradosniji katolički blagdan Božić. Izrada adventskih vijenaca jedna je od aktivnosti koje u svojoj mjesnoj zajednici organizuju već drugu godinu. Cilj je kako navode njegovati i očuvati tradiciju, pri tome prenoseći je na mlađe generacije. Sve što radimo u udruzi, tu su i ti mladi naraštaj koji će, naravno, nadam se, nastaviti ovo naš rad ovdje u našem mjestu, tako da ne ostaje sve na starima, već na mladima. Bitno je istaći da su adventski vijenci koje izrade vrijedne ruke žena iz Par sela na prodaju. Prodajom adventskih vijenaca finansirat će se podjela božićnih i novogodišnjih paketića djeci u ovoj mjesnoj zajednici. Prošle godine podijeljeno je preko 60 paketića, a upravo poklonima, kao jednom od simbola Božića, najviše se raduju djeca. Meni je decembar čaroban mjesec jer u njemu se spremamo za Božića, kitimo jelku, kupujemo ukrase, a Božić mi označava nešto veoma veliko, tada se skupljamo, tada je sva porodica na okupu i pravimo kolače i ostalo. I pokloni, naravno, to se podrazumijeva. Božić je najradosniji katolički blagdan u kojem je porodica na okupu. U današnje vrijeme sve je manje porodičnih okupljanja iz raznih razloga. Jedan od glavnih razloga jeste potraga za boljim životom u nekim drugim zemljama i iseljavanje stanovništva. Svjesna toga je i Ilinka Antunović iz Dragunje. Prije su Božići malo bili ugledniji, malo, što kaže, kako da kažem, ono bilo više veselije, bilo svijeta više, bilo i u kući, ono,
ne znam, sad je jedno, dvoje i kad sjedni da se Bogu moli, ne mili mu se, plače. A bome prije je bilo fino kad se sjedni da uči Božića se Bogu moli, to je velika sofra i bilo nešto divno. A sad... Iako u drugačijem ruhu, Božić se i dalje dočekuje sa posebnim veseljem. Pale se svijeće na adventskim vijencima, broje dane do Božića, vjernici odlaze na mise i svake godine ovaj blagdan izmami osmijehe na dječjim licima. Dočekuju se i oni koji su otišli od svojih kućnih pragova. I tako, barem na trenutak, podijeli se radost božićnih blagdana i bitnost zajedništva na ovim prostorima. Hrvatsko kulturno društvo Napredak, glavna podružnica Tuzla i Franjevački samostan Svetih Petra i Pavla u Tuzli upriličili su tradicionalni božićni koncert. Svojim vrsnim umijećem članovi zagrebačkog ansambla građanima su predstavili najljepše izvedbe u duhu ovog blagdana, pa su se tako na repertoaru našla djela velikih svjetskih umjetnika. Manifestacije je prisustvovao veliki broj građana Tuzle koji su ispunili dvoranu Hrvatskog kulturnog centra Sveti Franjo. Izvedbe u duhu blagdana nizale su se jedna za drugom na sada već tradicionalnom božićnom koncertu u Tuzli, upriličenom desetak dana prije samog blagdana. Za ugodnu atmosferu i uživanje ovaj put se pobrinuo zagrebački salonski ansambl. U gradu Soli su nastupili drugi put, a posjetiteljima božićnog koncerta donijeli su dašak onoga što ne mogu čuti i vidjeti svakodnevno. Prvi put smo došli u sastavu kvarteta, znači zagrebački salonski kvartet, a danas smo proširili još malo sa dva puhača, znači flauta i klarinet, da vam možemo dočarati evo, u ovo božićno, odnosno predbožićno vrijeme i donijeti jedan dašak glazbe kakva se obično svira na bečkim balovima, na bečkim dvorovima i kakva se svirala u 19. i 20. stoljeću. Naravno, ta tradicija je ostala i još dan danas. Mi njegujemo takvu glazbu kako bismo približili klasiku što većem broju ljudi. Zna se da možda klasika nije toliko obožavana i popularna u svim domovima, a na ovaj način sa ovim odebranim komadima koje smo vam pripremili za večera, znači od Strausa pa malo Lehara, malo nekakvih mađarskih čardaša, komada iz Orašara baletne predstave, znači nekoliko brojeva ćemo izvesti i na kraju nama svima drage i poznate božićne skladbe. Evo ta neka jezgra, to je 10 glazbenika koji već evo 15. godišnjicu obilježavamo baš upravo ove godine i družimo se, sviramo ono što volimo i približujemo eto tu klasičnu glazbu širim masama. Božićni koncert organizovali su Hrvatsko kulturno društvo Napredak, glavna podružnica Tuzla i Franjevački samostan Svetih Petra i Pavla u Tuzli. Pokušavaju zajedničkim snagama uljepšati predbožićne dane građanima da osjeti čar onoga što imaju građani u regiji i šire. Nama je izrazito čast i zadovoljstvo što možemo evo i ove godine našim sugrađanima ponuditi jedan kvalitetan božićni koncert. Mi ovo sve što radimo na području kulture radimo sa jako puno ljubavi. Primijetili smo dakle da ljudi uglavnom pozitivno odgovaraju na naše težnje da stvaramo nešto ovdje u sredini u kojoj živimo. Pa tako evo ovaj božićni koncert je jedan tradicionalni poklon nas, sugrađana, građana Tuzle, sugrađanima Tuzle, tako da kažem.
Drago nam je da ove godine smo gostili Zagrebački salonski ansambl. Ovaj koncert nekako dođe kao ono kruna svega onoga što radimo tijekom cijele godine, a uistinu ove godine napredak u Tuzli je napravio, u suradnji sa samostanom napravili smo zbilja puno toga. Tako da se kažem, na kraju godine nekako čovjek izgubi puno vremena, truda, energije, uloži, a onda ovo dođe nekako kao na neka relaksacija na samom kraju, nešto u čemu istinski uživamo. I kako su to nekad neki tuzlanski novinari rekli, da to bude jedan uistinu od kulturnih događaja godine, evo mi gledamo da to uistinu držimo na toj nekoj razini. Želimo da kroz evo kvalitetne izvođače, kroz jedan fini program ponudimo ono neki dašak Europe, recimo to tako, ovdje i kod nas u Tuzli, da to ljudi nekako osjete, dožive, da se osjećamo poput nekih drugih europskih i svjetskih metropola. Grad Tuzla ima određenu kulturnu ponudu, dakle, koja je raspoloživa građanstvu. Mi se trudimo to obogatiti i poboljšati onoliko koliko mi možemo. Naravno, naši partneri u tom poslu su i Centar za kulturu i mnoge druge kulturne institucije i naravno nadležna ministarstva. I do sad, evo, zajedničkim snagama činim se da i ovaj prostor doprinosi kulturnom življenju našeg grada. Božićnom koncertu je prisustvovao veliki broj građana Tuzle koji su ispunili dvoranu Hrvatskog kulturnog centra Sveti Franjo na zadovoljstvo i organizatora i njih samih. Uživali su u klasičnoj muzici kakvu imaju priliku rijetko čuti osim na televiziji. A šta bi to Božić bio bez kolača? Pravljenje kolača daje posebnu čar ovom blagdanu, jer bogatu božićnu trpezu priprema cijela porodica. U domu porodice Iličković zatekli smo pravi božićni duh, a miris kolača širio se kroz cijeli stan, kojima ni naša novinarska ekipa nije mogla odoljeti. Ono što smo zabilježili jeste pripremanje gibanice, koja je neizostavna na božićnoj trpezi. Pa da pogledamo kako je to izgledalo. U domu porodice Iličković u Tuzli zadnji dani decembra uvijek su posebni u iščekivanju najradosnijeg blagdana Božića. Uz pažljivo odabrane božićne ukrase, sobama se širi miris svježih kolačića, vješto napravljenih u raznim oblicima i bojama. Branka Iličković već godinama priprema bogatu blagdansku trpezu, ali se ipak, kaže, iznova tome raduje. Prvo su tu kolači, najranije se spremaju, jer suhi kolači su ono koji i tradicionalni uz ovu gibanicu, tako da više dana treba da se to sve pripremi. Nažalost, ne pravim ono što su pravile moje starci. Ima par kolača, recimo jednostavni kolač sa pudingom, peku se kore na dnu tepsije, obrnutoj tepsiji, i samo se preljevaju vrućim pudingom, to svi vole u kući. I to pravim na badnjak, tako da bi bilo svježe već sutra, jer mliječni proizvodi baš nisu preporučljivi za dugo čuvanje. A suvi keksići, ima ih raznih i uvijek nešto novo dolazi. Lijepo je imati različitih oblika na tanjiru i voli svi probat. U pripremi božićnih kolačića učestvuju svi članovi porodice. Međutim, Branku najviše raduje učešće njenog unuka Aleksandra. Unuk voli da miješa prste u sve, on je čim vidi brašno na stolu, daj bako da ti pomognem, i tako ja njemu moram staviti kecelju da on sprema nešto sa mnom, ali onda začas on izvolji to jer izrasipa brašno i po sebi sve i onda kaže ja sam završio i pokupi se i ode. Ovaj. Ajde grit. Ide, prinka je. Kakav je kolač? Kolač najbolji. Hoćeš i ti jedan probat?
Božićna trpeza je raznovrsna. Pored kuhanog bijelog graha koji se služi na badnjak za večeru, slatkog kuhanog kupusa, takozvanog prokole, obavezno jelo je i keške. To je pšenca sa piletinom. Lijepo je kad imamo domaće pile, pa je masnije, pa bude to fino masno. To se dugo kuha, da se razkuha meso, pšenca i to se isto voli. Voli mnogi pojest zato što je nekako neobično i ne kuha se često, to se kuha jednom u godini baš za taj dan, pa nekako dođe specifično i ukusom i prija. Praznici su vrijeme kada se njeguje duh porodice, stoga je prvi dan Božića kod porodice Iličković vrijeme za užu porodicu. Drugi dan ostavljen je za posjete rođacima. Čestitanje praznika, zagrlja i poljupci i opuštajuća blagdanska atmosfera jača osjećaj zajedništva. Kako smo svi opušteni i šta ja znam, nije da smo sad opterećeni drugim obavezama. Ono, naspremalo se hrane, ima, nisi obavezan kuhat posebno, osim možda neku supicu i to. A družimo se, dolazi nam prijatelji i onda je to tako, protegne se i do nove godine. I veselimo se tome uvijek zato što se okupimo, jer ne viđamo se sa nekim ljudima tokom godine. Pa onda evo za praznike nastavimo barem da se vidimo, da se sjedne i da popričamo i eto tako uveselimo jedni drugima vrijeme. Poslastica bez koje Božić ne može proći, ali kako Branka kaže, najdraža hrana cijele njene porodice jeste gibanica. Ove godine posebno je sprema jer će ujedno biti i prvi Božić kada će njen unuk probati ovaj tradicionalni kolač. Naša ekipa zabilježila je i kako se gibanica pravi. Danas slažem gibanicu. To je tradicionalni kolač posni koji se jede na badnjak jer je posni dan, naročito taj dan. Ja ispečem kore za gibanicu najmanje 13. decembra da bi imale vremena da se prosuše do slaganja ovog dana i sad ih trebam složiti u kolač koji je bez šećera, samo sa orasima i sa tim korama. Ja idem sad na drobljenje kora, ovdje sam spremila orahe jer je to ranije spremljeno. Morala sam, bio bi dug proces da to sad pokažem. Orasi se sjeckaju ili istuku, ja sam oklagijom tukla u kesi. Ima i krupnijih i sitnijih komada. I sad idem na drobljenje kora. Bit je da imam nekoliko cijelih komada da položim na dno tepsije, negdje oko sredine gibanice i na vrh. Sad ovo treba pažljivo raditi jer ove suve kore, one znaju i povrijediti prste, oštre su prilično. To su ko mali nožići. Tako da idemo na još drobljenja. Mislim da mi je dovoljno sad ovih nadrobljenih kora jer otprilike sam išla spram oraha. Sad ću sve izmiješati. Evo, bit će da je to. Sad ću dodati pekmez u ovo. U ovom pekmezu dodam samo vruće vode, jer ona će pomoći malo da se to omekšaju ove kore. To izgleda kao, eto, ništa specijalno. Samo pekmez, vruća voda, da prelijem. Za ovu tepsiju oko 4 kg pekmeza potrošim. Mora biti slatki da ne dajem šećer. Ako je slučajno onaj malo kiselkast, onda dodam šećer, ali evo ko biva zdraviju verziju pravimo. Sad ću izmiješati ovu smjesu da vidim je li to dovoljno. Biće da je dobro. Navikla sam već od prilike koliko treba i pekmeza za ovu. Tako da, oraha nešto oko kile, malo više od kile, sve zavisi eto i kako ih nabavim, jer pravim i druge kolače, pa onda uzme se za ovo, za ono. Uglavnom mislim da je ovdje taman kila ili možda malo više. Sad trebam spremiti ovaj pekmez kojim ću preljevat kore za gibanicu.
da slažem u tepsiju. Ovdje ću samo malo vode dodati. Sad ću preljevati ove cijele kore s ovim pekmezom i složiti jedan red u tepsiju da bi mogla na njih nadjev redat. Sad ovo prelijem, neće se ono Bog zna kako natopiti od ovoga. Prelijem ih tek toliko pekmezom. Vruće, nije vruć toliko da nije, da se ne može držati, ali da dobije ovaj vanjski sloj. Sad je dovoljno zaliveno i složit ću u tepsiju prvu ovu koru, pa idem dalje. Imam tu krajeva koje moram malo sad lomiti, pa ću opet. Samo da ima dno, praktično, da je ko kora da drži na okupu, jer ovo je sve sitno i da se ne rasipa. Ne vidiš, sad se to lomi jer je ono još suho, džaba što je natopljeno pekmezom, to nije razmekšano, zato ih slažem danas da bi se dosutra razmekšale. Sad ću nadjeva staviti jedan dio, 2-3 dana, taman je danas kad je složim, sutra ću pregledati jel dovoljno, ja vidim da će biti svijetla, a ne volim kad je svijetla, onda ću dodati još pekmeza onako cijelog nerazrijeđenog vodom, jer da upije i ona dobije onaj tamniju boju i bude jačeg ukusa naravno. Samo se ostavi da stoji, da sve ovo mekša, to će se na badnjak narezat i već izvadit da poslužim onima koji budu tu na večeri. Svi većinom traže gibanicu da probaju, vole oni sve kolače, ja nastavim napraviti raznih i gledam uvijek nešto novo, tako da imaju izbora. Ali gibanicu voli svi pojest. Svi je pohvali sad, jel iskreno nije, ne znam, uglavnom kažu da je dobar svaki put. I ovo nije problem uopšte, ni da stoji, recimo, ostane i do nove godine. Ako ostane šta više, zbog vode koja se dodaje u pekmez, ja volim upakovati u kutije pa u zamrzivač staviti pa kad poželimo da pojedim. Ali rijetko ostaje. Eto, to je sad to. Sad ću još jedan red kora. Sad ću malo nabackat nožem i zaliti sa još malo pekmeza da bi se to sve upilo, kako će to izgledat. Sad ću da prelijem sa još malo pekmeza i pokriću folijom da prenoći, pa sutra ću vidjeti šta će od svega biti. Ovdje ću pokupiti ovo mrvica što je ostalo tamo kako se kore izlomile. To je to, ne bi da pretjeram. U nastavku vam donosimo jedan recept za palenta kolač. Moram reći da kolač nije komplikovan, nema mnogo sastojaka, ali evo da pogledamo u nastavku. Thank you.
A ono što obično ide na božićnu trpezu je i pšenica. Božićna pšenica, osim što krasi trpezu, simbol je plodnosti, novog života i njegove obnove. Samim svojim izgledom daje zelenilo i nadu usred zime i snijega, a služi kao blagoslov istodobno ukrašavajući domove. Što je pšenica gušća i zelenija, to se vjeruje da će biti bolja ljetina naredne godine. Pšenica je zapravo jedan od tradicionalnih simbola Božića i to pretežno se sije 13. decembra, to je na Svetu Luciju. Tako nekako je običaj kojeg se ja još sjećam od djetinjstva i da se to uvijek generacijama pratilo tako. Jer otprilike to je neki period koliko i treba da bi ona narasla dovoljno da bude bogata i da bude gusta i lijepa i tako, eto. Ja znam da su stari uvijek govorili, moji baka i djedi, kao bit će rodna godina, što je bolja pšenica. Pa je se onda tu uvijek šale zbijale kad se ide kod nekog, uvijek se gledalo kao koja je kako je koja rodila, kod koga će biti bolja godina naredna. Tako da eto, to je u biti tako novi život. Ja bi to tako navela, eto, nekako u katoličanstvu, u našoj vjeri, to je nekako rađanje Isusa, rađanje novog života, samim time, ali i rađanje pšenice. Pšenica se inače koristila, stavljala se ispod bura, ispod jelke, kad se okiti jelka, jer imaju jaslice, inače, koje se stave i sada pored jaslica ide kao pšenica, rast, ali isto tako pšenica se stavlja na sto kada je božićna trpeza u pitanju. Tako da, eto, to je baš jedan od tih simbola nekako koji nas okuplja sve i koji su čak i nove generacije preuzele. A uz ove lipe kadrove božićne trpeze i božićnih kolača završavamo naše današnje druženje. Nadamo se da ste uživali u našem današnjem programu. Hvala vam što ste bili sa nama. Još jednom, ekipa Radio Televizije Slon želi vam čestit Božić uz najljepše želje. Hvala vam na pažnji.